Tragedija se dogodila kada su trojica mladića nakon izlaska iz jednog od ugostiteljskih objekata skinuli zaštitnu strunjaču sa nosivog stuba i krenuli da se spuste niz zaleđenu stazu. U jednom trenutku pri velikoj brzini mladići su izgubili kontrolu. Odmah nakon nesreće na lice mjesta izašli su pripadnici Gorske službe spasavanja i ukazali prvu pomoć. Staze su sinoć bile rađene, tako da i kiša je padala pa je prevedrilo i staze su dosta tvrde bile kao led maltene. I kada su sjeli na strunjaču, strunjača je vjerovatno brzo je išla, dvojica su uspjela da ispadnu sa strunjače, treći je ostao dečko na strunjači i udario je u drvo van staze. Prilično je brzo išao, čim je uspio 30 metara van staze da odleti i da udari u drvo i mi smo ga našli u dosta teškom stanju, krvario je. Nakon prve pomoći unesrećeni mladić bez svijesti povezan je do kola hitne medicinske pomoći. Prema riječima Mira Kalema, mladić je prestao da diše tokom transporta do bolnice. Ni pokušaj ljekara nisu uspjeli da povrate mladića u život. Pored pripadnika Gorske službe spasavanja na lice mjesta stigli su i pripadnici Centra javne bezbjednosti Istočno Sarajevo i dežurni okružni tužilac. Tužilac je naredio obdukciju tijela, tako da će ona biti završena danas i naravno vještačenje krvi od sve trojice mladića. Ova dva mladića nisu povrijeđena, od njih su u službenim prostorijama policijske stanice uzete pismene izjave kao svjedoka i pušteni su iz policijske stanice. Kako RTRS nezvanično saznaje, smrtno je stradao Simo Karanović, dok su lakše povrede i ogrebotine zadobili Radovan Rodić i Miloš Rakić, svi iz Bačke Palanke.